razumijem da su izvoznici zabrinuti i razumijem da su izvoznici, kao i drugi poduzetnici, protiv uvođenja bilo kakvog novog poreza. Međutim, smatram da u ovim okolnostima u kojima je u krizi praktički bez presedana, koja je izazvana ruskom agresijom na Ukrajinu i koja je prouzročila niz poteškoća u funkcioniranju gospodarstva, koja je prouzročila i inflatorna kretanja koja su nezabilježena u novijoj hrvatskoj povijesti i koja su utjecala izravno i na životni standard građana, koji također svojim doprinosima, većim ili manjim, pune proračun Republike Hrvatske, smatram da je u ovim uvjetima, kada je vlada raspoređivala ta sredstva koja je prikupila od svih uplatitelja u državni proračun, na način da je snažno pomagala i hrvatskim gospodarstvenicima, smatram da je i odgovorno i moralno da dio tereta ove krize dominantnije podnesu i oni subjekti gospodarski koji su unatoč ovim teškim okolnostima ostvarivali u 2022. godini razine dobiti koje su značajno iznad prosječne. Mi smo pratili situaciju i od srpnja, od kada sam ja došao, smo apelirali na sve dionike i u gospodarstvu i općenito da moraju podnijeti dio tereta krize. I određeni subjekti, prije svega gospodarski, su to činili u većoj mjeri, neki drugi su to činili u manjoj mjeri. Mi smo ovaj porez najavili u jesenskom paketu mjera i brusili smo detalje uvođenja ovog poreza u pogledu osnovnih elemenata oporezivanja i kada smo izbrusili sve ono što smo mogli izbrusiti, smo prijedlog uputili u javno savjetovanje. U javnom savjetovanju također očekujemo konstruktivne savjete, kritike. Nastojat ćemo sve ono što bude realno, racionalno, potkrijepljeno argumentima koji su utemeljeni i uvaženi. Stoji li kritika, dakle, da su kažnjeni uspješni? Ja ne smatram da se ovim porezom bilo tko kažnjava. Dakle, intencija nije bila, iako se to provlači kontinuirano u medijima, kažnjavanje nekoga zato što je nešto zaradio. Dakle, mi kao vlada svakako nismo oni, niti smo oni čija je politika to u proteklom razdoblju pokazala. Dakle, politika vlade Republike Hrvatske do sada je isključivo bila usmjerena u rasterećenje gospodarstva, ali i u pomoć poduzetnicima. I mjere intervencionističke vlade nisu rezultat stava vlade općenito, nego rezultat okolnosti koje su izvanredne i koje u situaciji kada tržište nije učinkovito, ne funkcionira dobro, zahtijevaju brzu reakciju. I vlada je u tom kontekstu brzo reagirala snažnim intervencionističkim paketom mjera i to će nastaviti činiti kada god to bude potrebno. Da je to situacija ili politika koju mi zagovaramo općenito ili priželjkujemo, apsolutno nije. Međutim, da ćemo ostaviti poduzetnike ili naše građane da se sami nose sa posljedicama krize koja je toliko značajna da se oni sami s njom ne mogu nositi, to također nećemo. Dakle, kako nismo ostavili naše poduzetnike kada su zbog značajnog porasta cijene energenata, prije svega električne energije, a onda i ostalih energenata, vapili za pomoći države, tako ćemo brzo reagirati i kada bude potrebna pomoć našim građanima. I to činimo i uvođenjem, odnosno najavom uvođenja dodatnog poreza na dobit. Rekao sam, očekujemo konstruktivnu raspravu, očekujemo da prođe zakonski prijedlog svu onu proceduru koju je potrebno proći. Ukoliko bude konstruktivnih savjeta u javnom savjetovanju, ne bježimo od toga da ih i uvažimo. Međutim, u ovim okolnostima mislim da je borba za očuvanje investicijskog potencijala ili nečije profitne marže, koja bi bila ispred interesa građana, odnosno zanemarujući potrebu hrvatskih građana, bila neopravdana. Pogotovo nakon što je vlada snažnim mjerama pomogla gospodarstvenicima i očuvala u toj situaciji i gospodarski rast i njihov investicijski potencijal itd. Mislimo da je to i dobro, i odgovorno, i moralno. Ako mislite na
dodatan porez na dobit kao jedan solidaran porez, a ne porez na nikakve ekstra profite, što kontinuirano ističem, očekujemo da bude uveden do kraja godine, jer se odnosi na dobit ostvarenu u 2022. godini, koja se plaća u državni proračun u 2023. Ma gledajte, svaki porez i svaka intervencija države će za nekoga biti jako pravedna, a za nekoga jako nepravedna. I mi se kao vlada kontinuirano sa time suočavamo. Čim država intervenira, bit će oni koji su opravdanije ili manje opravdano pogođeni, ili koji opravdanije ili manje opravdano imaju benefite, odnosno koristi od različitih intervencionističkih politika. Isto tako možemo postaviti pitanje, je li opravdano i normalno da subvencije i subvencionirane cijene primjerice električne energije imaju oni subjekti koji ostvaruju nadprosječan rast dobiti. Je li to opravdano? Dakle, to je pitanje na koje je nemoguće jednostavno odgovoriti. Međutim, kao što smo zbog potrebe brze reakcije zahvatili prilično širok krug subjekata kojima je pružena pomoć u vidu fiksiranja cijena električne energije, troškova inputa, troškova plina, troškova goriva, dakle i dizela i supera, tako isto u ovim okolnostima ne biramo subjekte, nego donosimo jedan porez koji je solidaran i koji će praktički sa obzirom na gospodarsku snagu pojedinih subjekata zahvaćati te subjekte i očekujući zapravo njihovu participaciju u proračunu. Ne smatram da će uvođenje ovog poreza na takav način oštetiti ili oslabiti gospodarski rast. Ovaj porez, odnosno njegovi prihodi, će biti redistribuirani hrvatskim građanima. Ti građani će uglavnom, dakle oni najsiromašniji, taj novac koji budu dobili ovakvom preraspodjelom trošiti, dakle s te osnove će se povećati potrošnja ponovno, tako da je isključivo govoriti o nekakvim efektima smanjenja gospodarskog rasta zbog smanjenja, ne znam, investicijskog potencijala, po mom mišljenju, površno. Jel? Dakle, nisu ovo nekakvi novci koje će država spremiti i staviti na štednju, nego će ih vratiti de facto onima koji su najugroženiji, koji će povećati ponovno za taj iznos potrošnju i kroz multiplikativne učinke također utjecati na povećanje gospodarskog rasta, odnosno njegovo očuvanje na kakvim takvim pozitivnim razinama. Znate što ću vam reći, ja ne volim kritizirati nikoga, ali mi je simptomatično to da postoji institucija čiji je osnovni cilj očuvanje stabilnosti cijena, a nisam primijetio prije svega da postoji prevelik interes medija za dijalog sa predstavnicima te institucije. Pa je to bila možda onako jedan usputan savjet i medijima da se dominantnije po pitanjima ublažavanja inflatornih pritisaka konzultiraju i sa predstavnicima te institucije. Jer fiskalna politika ovdje nema te instrumente kojima bi izravno utjecala na smanjenje inflatornih pritisaka. Protuinflatorna fiskalna politika bi uključivala povećanje poreza i smanjenje subvencija. Dakle, smanjenje mogućnosti subjektima u ekonomiji da povećavaju potrošnju i na taj način dodatno podgrijavaju inflaciju. Fiskalna politika u ovim okolnostima čini sve što može da ne podgrijava dodatno te inflatorne pritiske, međutim, nije svemoćno i ne može eliminirati inflatorne pritiske. Tako da je to bio više jedan savjet možda i za medije i za zainteresiranu javnost, da se uz predstavnike fiskalne vlasti konzultiraju sa predstavnicima dominantne i monetarne vlasti. A da li se vi konzultirate sa predstavnicima monetarne vlasti po tom pitanju sad kad nama savjetujete? Da li vi s njima razgovarate, da li vi njima predlažete nekakve možda mjere koje bi oni trebali poduzeti? Naravno, da razgovaramo svi zajedno. Dakle, ovo je zadnje posljednje pitanje koje ću odgovoriti s obzirom da moram dalje. Konzultiramo se svi zajedno i na razini, dakle, europskoj i sa predstavnicima Europske centralne banke i kontinuirani su zapravo tu dijalozi kojima se naglašava potreba snažne koordinacije monetarne i fiskalne politike i upravo je to ono što mi činimo. Dakle, gospođa Lagarde je u svim svojim govorima do sada isticala kako će monetarna politika učiniti sve što može da dođe do ugrožavanja inflatornih pritisaka kroz povećanje kamatnih stopa, međutim, isticala je kontinuirano i
potrebu koordinacije monetarnih i fiskalnih politika kako fiskalna politika ne bi djelovala inflatorno, pa da ne bi poništila praktički učinke monetarne politike. Jel? Dakle, onda to postaje besmisleno. Ako se kamatne stope s jedne strane povećavaju, a s druge strane države povećanjem deficita povećavaju potrošnju i snažno utječu na povećanje inflatornih pritisaka, onda monetarna politika mora dodatno povećati kamatne stope. Dakle, u tom kontekstu postoje rasprave, međutim monetarna vlast je neovisna. Jel? Dakle, ne može imati, primati nekakve direktive ili impulse od strane nositelja fiskalne vlasti. Mislim da je to jedna tekovina koja je dobra i pozitivna i koju trebamo njegovati i dalje. Evo, hvala vam lijepo.